mi to realizirati. Što mislite da će na temelju našega predloga ovdje Sabor prihvatiti izmjene i dopune zakona i mi ćemo za mjesec dana ili 15 dana u proračunu razgovarati kao da imamo 500 miliona, a ne onih bijednih 200 nešto miliona. Kolega Plini, vaša namjera je dobronamjerna. Ja razumijem da je to vaš politički istup. Ali, realno, to što mi možemo napraviti kao analizu koje sve već imamo, koje sve možete lako dobiti, koje možete naći na internetu ako hoćete, iskustva drugih gradova, županija, Europe, sve možete to naći. Ako želite malo se baviti time. Ali ne možete tjerati, kad već govorite o racionalnosti, o svemu ovome, naše kolegice i kolege u županiji da se bave poslom od kojega neće biti rezultata.